Zatvorite oči i duboko udahnite. Dopustite svom tijelu da se opusti, a umu da se umiri. U ovom trenutku ćemo njegovati osjećaj suosjećanja, empatije i ljubavi u sebi i proširiti ga na druge. Zamislite toplu, nježnu svjetlost koja okružuje vaše srce. Osjetite kako se ova blistava energija širi sa svakim dahom, ispunjavajući cijelo vaše biće osjećajem topline i ugode. Ovo svjetlo predstavlja suosjećanje, sposobnost razumijevanja i osjećanja patnje drugih. Može biti bilo koje boje koju želite, crvene, zelene, plave, ljubičaste. Sada se sjetite nekog do koga vam je jako stalo. To može biti ljudsko biće, vaš partner, dijete, roditelj, baka, djed, nećak, nećakinja ili vaš kućni ljubimac. Zamislite sad ljubav koju dijelite. Dok zamišljate tu osobu ili kućnog ljubimca, osjetite kako vam se srce još više otvara, dopuštajući suosjećanju da slobodno teče. Pošaljite im iz dubine svoje duše želje za njihovo blagostanje, sreću i mir. Dok nastavljate disati, neka se vaša svjesnost proširi izvan ove osobe i uključi sva bića. Shvatite da svaki pojedinac, baš kao i vi, traži sreću i želi se osloboditi patnje. Dopustite da se u vama pojavi empatija dok se povezujete sa zajedničkim ljudskim iskustvom radosti, boli i čežnje. Sada, kada izdahnete, osjetite ljubav u svom tijelu i vidite kako se vaše tijelo ispunjava tom boju. Duboko udahnite i proširite tu boju na prostoriju u kojoj se nalazite. Zatim je proširite na svoj grad, državu, svaku osobu, biljku ili životinju. Osjetite to. Zatim zamislite i vidite u svom umu cijelu planetu Zemlju kako se kupa u ovoj boji. Tada izdahnite, otpustite bilo kakvo prosuđivanje ili ravnodušnost i umjesto toga ponudite ljubav i suosjećanje. Zamislite ovu ljubav kao toplo svjetlo u boji po vašem izboru koja teče iz vašeg srca prema onima kojima je potrebno. U ovom trenutku shvatite da je ljubav krajnja iscjeljujuća sila. Ljubav ima moć ukloniti barijere, premostiti razlike i potaknuti duboke veze. Dopustite ovoj ljubavi da vas potpuno obuhvati, ispunjavajući vas dubokim osjećajem mira i radosti. Sad nježno vratite svoju pažnju na vlastito tijelo i sadašnji trenutak. Otvorite oči i ovaj osjećaj suosjećanja, empatije i ljubavi ponesite sa sobom kroz dan. Zapamtite, vi imate sposobnost utjecati na druge svojim mislima, riječima i djelima. Kultiviranje suosjećanja, empatije i ljubavi u sebi ne samo da koristi onima oko vas, već donosi ogromnu radost i ispunjenje u vaš život. Nastavite njegovati te kvalitete u sebi i šaljite ih u svijet. Neka sva bića budu sretna, mirna i voljena.